Časovi. Ovdje nikog nema. U mračnoj samoći sam stojim ko munjom opaljeno drvo. I huk vjetra što se malo prije rvo, sa ogoljelim granjem zaspoje u noći. No ja dobro čujem hod, koraki vječne, nevidovnih snaga što ko straža bdiju. Prodiru kroz kamen zemlju tmine riječne, plijene i nose i nište i biju. I Boga i nebo, život i sazdanje, sve u isto doba. I u mojoj krvi ovaj grdni povor ja čutim gdje vrvi. I od mog žića sve ostaje manje. I njihovu kobnu pjesmu tika taka ja slušam i srce mi udara tiše. I ja vidim jasno sve više i više da postajem samo crne zemlje šaka.